i spomenu grada Lepoglave svi se prvo sjete zatvora. U narodu postoji izreka, za grdu glavu ideš u Lepoglavu. Možda je to razlog zašto su prirodne ljepote koje ga okružuju za javnost ostale uglavnom neotkrivene. Iduća tri dana provešću u društvu ljubitelja prirode. Oni su ovih posljednjih toplih jesenskih dana Lepoglavi odlučili pridružiti nove sadržaje. A planina Ivanščica, koja Lepoglavu nadvisuje, pružila im je pitom utočište na rubu civilizacije daleko od gradske vreve. Pa evo, kupili smo se ovdje na prvom druženju ljubitelja prirode, preživljavanja i bushcrafta. Skupila se solidna ekipa. Cilj je jednostavan. Edukacija o sigurnom boravku u prirodi. Znači, ne striktno preživljavanje, nećemo jesti kukce, zmije i slično tome, nego ćemo se educirati kako sigurno boraviti u prirodi. Poučnom šetnjom počelo je edukativno druženje. Pješačka je ruta vodila kroz najslikovitije dijelove krajolika. Nakon dugotrajnih, strmih i napornih uspona, svi su posjetitelji nagrađeni iskonskim doživljajem prirode i dokazima prisutnosti životinja kojima su ove šume pravi dom. Tu je kalježište za divlje svinje. To je tu one dole da se čiste od parazita, valjaju se, ne? Kao i većina životinjskog svijeta, one su sada najaktivnije u prikupljanju hrane, koja će i nama dobro doći prije hladne zime koja kuca na vrat. No od hrane bilo nam je potrebnija voda, a visokovodeni slap neobičnog imena Masni kamen bio je samo jedna u nizu atrakcija koje ovaj kraj nudi. Te visoke nekih 4-5 metara. Njegova posebnost je zbog njegove čistoće, same čistoće vode i što tu obitava jedna od rijetkih vrsta potočnog kraka. Voda je hladna, čista, osvježavajuća, odlična nakon duge šetnje. Zahtjevnijim dijelom rute, kao da nas je i sama priroda podvrgnula kušnji, stižemo do mističnog kamena. Najvjerojatnije stvar 3000 godina, da su ga postavili druidi. Prema nekoj mjesnoj legendi kažu da je nekoć bila tu crkva i da su i anđeli preselili na neko drugo mjesto. Iako magične učinke za koje tvrde da ih kamen ima i danas nismo osjetili, neke neobične činjenice ipak su lako dokazive. Kod kompasa točno pravac os kamena je usmjeren na točno pravac sjever-jug. Točnost te tvrdnje provjerili smo i najsofisticiranijim mjernim instrumentima, koji su dokazali da su ljudi nekad i bez modernih pomagala imali izvrstan osjećaj za orijentaciju. Osjećaj koji je i nas već više od 5 sati vodio ovim krajolikom. Nije naporno, ono ide bez problema. Za sat je ok. Vrlo inspirativna i nadahnjujuća. U lijepom društvu, s ovim lijepim bojama jesenskim. Zanimljive su raznolikost dendroloških vrsta tu na Ivančici. Ima od bora, bukve, svega. Ja bih svima preporučio da ponekad malo zaborave na roštiljanje kod kuće i da se malo prošeću šumom. Ako ništa, ne duže šetnje, ali bar sad, dva da odu sa djecom i da provedu vikend zajedno kao obitelj. Po povratku u logor, svi gladni i umorni nagrađeni su kulinarskim iznenađenjem. Kuhamo vepra danas, ide se na neku varijantu sa gljivama, sa biljem iz prirode, iz ovih tu dijelova Lepoglave i Ivanščice. Nakon cjelodnevnih aktivnosti u prirodi, kaloričan je obrok uvijek dobrodošao. Nakon takvog ovoga pješačenja, malo duljega, normalno da paše takva hrana. Malo klupa, malo gemištik i bit će dobar san. No da bi imali gdje spavati, svoje bivke najprije su trebali izgraditi. Najbitnije za sklonište je da je ono dobro zatvoreno, da je čvrsto napravljeno i da je od ispod dobro izolirano. Većina će ih noća spavati upravo u ovakvim improviziranim skloništima. No ja ću se švercati iduće dvije noći provesti u šatoru. Šator koji nudi veći komfor mora također biti pravilno postavljen. Najbitnije je učvrstiti klinove, napeti špage,
da se lakše voda slijeva niz cerado ili šator i da vjetar ne odnese sve skupa. Za dobar ugođaj prije spavanja u mračnoj šumi trebala nam još samo vatra. Česti nordijski princip paljenja vatre. Prednosti su te što se sa malom količinom drveta može dobiti visoka temperatura. Neovisni smo o podlozi, znači mokrom snijegu vlazi, vatra je visoka, može se na njoj kuhati. Toplina je usmjerena, uz malu potrošnju dobijemo jako dugotrajnu iskoristivost energije. Energiju koju smo mi iskoristili za pečenje u šumi nabranih plodova jeseni. Jeseni na kraju, malo smo se namučili dok smo ih brali, ali najveći guštić je peć sa tu kraj logorske vatre. Iduća dva dana, kroz brojne radionice, svi prisutni nesebično su dijelili znanja i vještine potrebne za boravak u ovakvom prirodnom izvanvremenskom okruženju. Vještina gađanja lukom i strijelom bila je kroz povijest iznimno važna za obranu i za pribavljanje hrane. Znači, to je bila edukacija. Svako ko je htio probat, ja sam mu znači objasnio kako se rukuje s tim. Nije postala nikakva opasnost za bilo kojeg sudionika, pa čak niti za jedno drvo. U slučaju zatajenja moderne opreme, bitna je bila improvizacija na terenu. Radimo primitivno kovanje, recimo na terenu, znači gdje uz vatru od drva i sa priručnim sredstvima improviziranim pokušavamo iskovati sječiva, vrhove strelica i takve stvari. U trodnevnom bogatom programu za najvrednije stečeno znanje svatko je imao svoje favorite. Prvenstveno me zanimalo siguran boravak u prirodi, izrada priručnih skloništa. Traženje ljekovitog bilja, znači kuhanje čaja, priprema hrane, izrada skloništa. Rijetka se znanja danas, poput ove škole u divljini, daju i dobivaju potpuno besplatno. Time je rad ovih ljudi još vrijedniji. Ja se toplo nadam da ćemo uspjeti u tome da kroz neko nagledno vrijeme ovo promoviramo i da ljudi počnu izlaziti u prirodu. S istim se ciljem i mi pridružujemo ideji ovom našom kratkom pričom.